Svjesni smo da je blagdan, ali kao da Hrvatska nema problem sa postotkom onih koji su cijepljeni, odnosno nisu cijepljeni. I baš zbog toga što ima velik problem, sjetili su se u stožeru da bi mogli malo pritisnuti obiteljske liječnike da podignu telefonsku slušalicu i krenu zvati svoje pacijente koji imaju 65 ili više godina, jer oni su najrizičniji. Sad, kako je ta ideja sjela obiteljskim liječnicima, razgovaram sa prvom osobom komore, odnosno koordinacije liječnika, Nataša Ban Toskić je s nama. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan svima. Pretpostavljam, bit će nešto veći računi za telefone. Izgleda da će biti. Pa evo, mi smo u petak dobili službenu pismenu odluku ministra o kojoj već cijela Hrvatska sve zna, a to je da krenemo redom zvati sve 65 plus svoje pacijente koji se nisu do sada odlučili za cijepljenje. Nama se to čini jednom konfuznom odlukom jer epidemija traje već gotovo 2 godine, samo cijepljenje već godinu dana, o njemu se priča. Mislim da ne postoji osobe u Hrvatskoj koja nije čula za mogućnost cijepljenja, a nas obiteljske liječnike prosječno su naši svi pacijenti, svako od njih, 11 puta kontaktirali tijekom prošle godine. I pri tome smo sasvim sigurno svaki puta ponudili i cijepljenje. Prisjetimo se da je prije samo mjesec dana ministar takav isti zadatak delegirao patronažnim sestrama i pohvalio se kolike tisuće pacijenata su patronažne sestre obišle u njihovim kućama da bi ih motivirale za cijepljenje, a uspjeh nije bio bog zna kakav. Isto tako, u određenim županijama, na primjer u Virovitičkoj, išao je autobus po selima od vrata do vrata i o tome smo slušali na televiziji i motivirao ljude na cijepljenje. Pa dobro, može se reći, pa to su sve dobre metode. To su sve bile dobre metode. Kumulativno bi možda i mogle dati neki rezultat. Jer kada se sluša obiteljske liječnike, odnosno, da krenimo prvo s ovim pitanjem. Kada slušamo ministra, kada slušamo Alemku Markotić, onda uglavnom slušamo tu gotovo pa ratnu terminologiju, da smo na prvoj crti obrane. Onda slušamo obiteljske liječnike koji ispada kao ne, da se oni ne bi sad tu htjeli pretjerano angažirati, kao da im se ne da. Pa ako je to prva linija obrane, ako smo u ratnom stanju, ako bolnički liječnici očekuju praktički krah sustava, pa je li toliki problem dići slušalicu i nazvati ljude? Evo vidite, to proizlazi iz vašeg pitanja. Taj jedan dojam koji se ostavlja iz izjava vodećih ljudi, stožera i ministarstva zdravstva. Pa tko je cijepio do sada više od 2 milijuna ljudi? I zar 158 epidemiologa? Pa ljudi znaju tko ih je cijepio i gdje su išli na cijepljenje. Tko ih je zvao na cijepljenje? Na prvu dozu, na drugu dozu? Tko je u ostalom radio popise zainteresiranih za cijepljenje? Tko je zvao te pacijente? Tko cijepi na punktovima, na velesajmu, u domovima umirovljenika, u ordinacijama? Znači oni su angažirani na svim tim... Obiteljski liječnici rade u COVID ambulantama, uzimaju briseve, naručuju na briseve, javljaju rezultate, kontaktiraju oboljele. Sve one, onih 80% oboljelih od ukupnog broja svih oboljelih, liječi se kod kuće. Tko zapravo bi trebao rasteretiti objedinjene hitne prijeme bolnica i zbrinuti većinu oboljelih, ne samo od korone, nego i od svih drugih bolesti koje znači, nekim čudom nisu nestale. Ono što vi zapravo želite reći je ne, mi to ne želimo raditi, nego ljudi, mi već to radimo. Gospodine Marko, upravo to želim reći. Mi to cijelo vrijeme radimo i mislim da nema osobe u Hrvatskoj koja toga nije svjesna, jer svatko ima svog izabranog liječnika. Stoga je začudna ovakva retorika koja niti najmanje ne motivira liječnike, iako ćemo mi posve sigurno poslušati uredbu ministra, jer to je jedna ratna zapovjed, maltene, ali mi po njoj moramo postupiti. Ali slobodni smo iznijeti svoje mišljenje, jer niko nas nije kontaktirao oko ovoga, da ćemo time postati krajnje nedostupni svojim pacijentima koji će nas čekati u čekaonicama, zvati na telefon. Se to već počelo događati. Ili možemo uopće govoriti, meni je potpuno jasno da liječnik u gradu Zagrebu ili u nekom velikom gradu, pogotovo ako je u nekakvom kvartu sa većim brojem ljudi, ne možemo govoriti o istom prosjeku pacijenata, ili možda možemo. Možemo li govoriti o prosječnom broju pacijenata koje jedan obiteljski liječnik u Hrvatskoj ima? Prosječan broj nije toliko bitan.
on je oko 1700, nego je bitna struktura ordinacije. I posve je deplasirano kada ministar iznosi da su neki uložili dodatni trud, pa su cijepili 90 i 100%, a neki samo 20% svojih pacijenata. Pogledajte, postoje ordinacije koji imaju samo stariji od 65 godina. To su ordinacije u sklopu domova umirovljenika. Naravno da su takve ordinacije, odnosno ti, moji kolege, pocijepili 100% svojih pacijenata koji su u nekom domu umirovljenika. Postoje ordinacije koje imaju od ukupnog broja čak 50% starijih od 65 godina. A postoje ordinacije koje uglavnom imaju malu populaciju, mladu populaciju i mali broj starijih pacijenata, možda 100, 200. Jasno da su oni ovdje obuhvatili sve ili 50%, dok su oni sa 700, 800 starijih od 65 godina pocijepili manje. Međutim, odluka o cijepljenju je individualna. Naši pacijenti stariji od 65 godina nisu osobe koje ne prate medije, koje su nepokretne, samo su u svojim kućama, ne komuniciraju ni sa kim. To, oni su upoznati sa situacijom i donijeli su svoju odluku. I mi tu odluku poštujemo. Mi ćemo ih ponovno nazvati. Ali za to je potrebno vrijeme. Dakle, potrebno je prvo otvoriti svaki pojedinačni karton od osobe starije od 65 godina, provjeriti je li cijepljena, napraviti popis, potom nazvati jednom ili dva puta. Nije rečeno da će se netko odmah javiti na telefon. Obaviti jedan ljubazan razgovor, pokazati empatiju, razumijevanje, dati savjet, objašnjenje. To sve traje barem 10 minuta. Osim toga, u našoj praksi svaki razgovor s pacijentom uključuje i ono što nije bila prvobitna tema razgovora. Tu dolaze dodatni savjeti, upiti i tako dalje. Vidjeli ste da je ministar rekao da svi oni koji ne uspijemo kontaktirati, da ćemo im ići u kućne posjete. Pa što je to kućna posjeta? Da li je poznato našim osobama koje donose odluke što je to kućna posjeta liječnika obiteljske medicine? U kuću se ne ide bez poziva i bez dozvole, poštuje se privatnost pacijenta. Ako je on već izrazio telefonom svoje neslaganje, zar ćemo mi vršiti nekakvi dodatni pritisak odlaskom u kuću? Mislite da Vili Beroš očekuje da vi, ako vam netko kaže ne, dođete i kucate na vrata? Dobro, izlazi iz njegove uredbe. Nadalje, odlazak u kućnu posjetu iziskuje vrijeme. Ukoliko je adresa pacijenta u blizini ordinacije, zato je potrebno minimalno pola sata. Ali ukoliko je negdje dalje i ukoliko se liječnik vozi javnim prijevozom, kao recimo ja, jer mi nemamo službena vozila, niti nam se plaća trošak goriva, niti parkiranja, jel? Koliko će nama vremena trebati za obići sve te osobe? Šta će za to vrijeme pacijenti koji su bolesni i koji nas trebaju iz drugih razloga? Mi mislimo da bi u ovom trenutku naša osnovna uloga trebala biti rasteretiti naše bolničke kolege od ogromnog pritiska pod kojim su, od velikog broja pacijenata koji im dolaze na vrata bolnice, izbrinuti ih na našoj razini. Ali kada ćemo mi to raditi ako ćemo se baviti samo telefoniranjem? Dobro, ali recite mi onda koja je vaša sugestija? Dakle, sada zamislimo da ste na nekakvom operativnom sastanku i sad smatrate da se očekuje od vas nerealno puno. Koja je vaša sugestija? Bolnički liječnici kažu da su pred kolapsom. Vi se slažete, također ste nedavno rekli, uspoređujete ovu odluku s ratnim stanjem. Dakle, mislite li da je nekakav vid izvanredne situacije gdje se očekuje takav dodatni angažman obiteljskih liječnika, pa zapravo svih? I koja je onda vaša sugestija što da se radi, što da se konkretno napravi, kako da se ti zadaci raspodijele? Jer koga god pitate, svi kažu na izmaku smo snaga. Pa kada realno i jesmo. Ja ne znam što bismo mi mogli još ponuditi, jer mi za to više kapaciteta nemamo. Mislimo, pa postoji kampanja u kojoj su uložena ogromna sredstva. Jeste zadovoljni s tom kampanjom? Kako bih mogla reći da sam zadovoljna ako ona nije dala očekivane rezultate? Postoji platforma digitalna koju više nitko ne spominje. Postoji sustav CEZLIH sa kojim se je ministar hvalio, u koji registrira sve cijepljene. Zašto ne upari baze podataka sa HZZO-om? I onda zaposli administratore, studente, volontere svih vrsta da zovu pacijente. Logična je pretpostavka da će obiteljski liječnik koji poznaje osobu koju bi eventualno trebao nazvati imati bolji pristup i bolju komunikaciju nego neki student u nekakvom pozivnom centru koje, a možda mu i nije ni stalo.
Pa vidite, to su razmišljenja pacijenta i svako želi za sebe neki osobni kontakt, ali mi to više nismo u stanju pružiti. Mi već dulje od 2 godine trpimo kritike da smo nedostupni na telefon. Pa sada ćemo biti još nedostupniji. Postoje stvari koje jednostavno nisu provedive i krivica za to se ne može svaliti na nas. Mi smo godinama govorili, rasteretite nas nepotrebne administracije, dozvolite nam da se bavimo svojim poslom, medicinom, svojim pacijentima. Ne, mi se umjesto toga bavimo naručivanjem, ne samo na cijepljenje i na briseve, nego i na sve moguće dijagnostičke pretrage i preglede u bolnicama. Dakle, za sve je formula zovi svog doktora. Pa mi bismo željeli da možemo sve to napraviti za svoje pacijente, ali te kapacitete jednostavno nemamo, nas nema. Moraju se naći neka druga rješenja, treba neka druga vizija, treba se koristiti sve moguće digitalne načine za samo prijavu. Pa ljudi konačno trebaju preuzeti sami odgovornost za svoje zdravlje. Mi u našoj struci više ne postoji paternalistički odnos. Doktor nije roditelj svojem pacijentu. To je jedan partnerski odnos treba biti. Svako daje od sebe ono što može. Dakle, ako je pacijent bolestan, ima simptome, on u prvom redu treba obavijestiti svoje kontakte sam, uzeti neko sredstvo za snižavanje temperature, puno tekućine, napraviti brzi antigenski test ukoliko je ikako moguće sam i javiti se svome liječniku. Ne treba isti čas dobiti liječnika jer je to jednostavno nemoguće, jel? Ali u jednom trenutku će ga sigurno dobiti. Mi ćemo svi sve napraviti za svoje pacijente, ali potrebno nas je rasteretiti sveg nemedicinskog posla koliko god je moguće da bismo se mogli posvetiti pacijentima. Dakle, bilo bi dobro, to je ujedno onda i preporuka onim ljudima koji nas gledaju, da imaju možda pokoj primjerak tog brzog antigenskog testa kod kuće kako bi olakšali sebi, a i vama posao u slučaju. Naravno, da posumnjaju. I o tome se govori već mjesecima. Dakle, kako mi možemo odgovoriti na sve veće zahtjeve od strane zdravstvene administracije i od pacijenata, ako nas nema dovoljno? Mi možemo imati najbolju želju i volju, ali mi jednostavno za to nemamo kapacitete. Dakle, kako uvjeriti nekoga nakon 2 godine pandemije da se cijepi ako je on odlučio da to neće? Koliko je tu problem sad i te javne rasprave pojedinih znanstvenih autoriteta, liječničkih autoriteta, jer vidimo, reći će da, cijepite se, ali onda slušat ćemo raspravu o učinkovitosti tog cijepljenja. Onda slušat ćemo o tome kako je grozno što se ljudi ne cijepe, neće biti nekih strožih mjera. Pa će se pojaviti oni koji tvrde strože mjere nisu niti osobito učinkovite. Ne postoji jednostavno nekakav jedinstven unison stav autoriteta, pa kako će se onda ljudi opredijeliti? Pa evo, upravo ste sami opisali točno bit problema, jel? Kako bismo se mi obiteljski liječnici sada mogli boriti sa onim što od raznih znanstvenih, stručnih, političkih autoriteta ljudi slušaju na televiziji? Jeste li vi konzistentni među sobom? Jesu li obiteljski liječnici konzistentni u stavu među sobom? Jer vidjeli smo kad je krenulo to cijepljenje, onda je bio problem pojedinog osoblja u bolnicama. Pa su to bile sestre, pa su to bili vozači hitne pomoći, pa su to bili neki liječnici. Pa vidjelo se, nisu konzistentni niti zdravstveni djelatnici među sobom. Pa naravno, ne mogu to negirati, jer u svakoj grupi društvenoj postoje različita razmišljanja. Međutim, generalno naš stav je da jasno preporučujemo cijepljenje. Mi se vodimo isključivo stručnim smjernicama i preporukama Svjetske i Europske agencije zdravstvene i Agencije za lijekove. I ukoliko postoje neki koji odstupaju od toga, mislim da su to pojedinci među nama, kao što su to pojedinci i među svim drugim strukama, i ne vidim razloga da se proziva obiteljska medicina kao struka zato što neki pojedinac ima svoje razmišljanje koje možda baš i nije profesionalno i stručno utemeljeno. Čula sam da nas se proziva da savjetujemo pacijentima da se ne cijepe. Odlučno odbijam takve optužbe prema svojim kolegama i struci. Nikada nam nije palo na pamet da kažemo pogledaj neki internist ili hematolog ili anesteziolog ili bilo tko drugi odgovara pacijenta od cijepljenja. Pa evo sad ovaj nedavni primjer sa trudnicama. Jel? Da. Ako vodeća stručnjakinja u medijima daje kontradiktorne izjave koje zbunjuju trudnice,
a razumljiv je njihov strah za život i zdravlje djeteta i samoga sebe. Na koji način bi sada mogao jedan ginekolog savjetovati toj svoj trudnici, sa sigurnošću možete se cijepiti i preuzeti time odgovornost na sebe. Dakle, ja još jednom apeliram na ljude koji se do sada nisu cijepili. Molim vas, cijepite se, to je za vaše dobro, ali sa potpunim uvažavanjem i razumijevanjem vaših razloga iz kojih mislite da niste sigurni, da se bojite. Niko vas zbog toga neće osuditi. Ministar ne može se odlučiti da odredi da je cijepljenje obavezno. I to je mislite u redu. Da bi trebalo biti cijepljenje obavezno? Ne, u ovom ne mislim. To i ne želim uopće ulaziti u takve rasprave, jer to je, treba biti politička odluka na najvišoj razini. Ali ako se ne može već odlučiti za takav potez, onda odgovornost za zapravo visoku razinu neprocijepljenosti ne može prebaciti na najslabiju kariku u lancu, a to su obiteljski liječnici. Dakle, na onu bazičnu liniju koja je stalno podložna kritikama i omalovažavanju. Pa tko će danas vjerovati obiteljskom liječniku ako se njega stalno kritizira, omalovažava i prvenstveno proziva radi ne javljanja na telefon? Jesu li vodeći ljudi stožera izgubili autoritet? Mogu li provoditi kampanju, pozitivnu kampanju za bilo što vezano za COVID s obzirom na sve kontradiktornosti koje smo pratili od početka? O tome govore ishodi cijepljenja. Jel? Mm-hmm. I mislim da svatko treba preuzeti svoj dio odgovornosti na sebe. A jednako kao što i pacijenti za svaku svoju odluku na koju ima pravo, jer svako je svoga tijela gospodar, mora preuzeti odgovornost. Dakle, mi ćemo krenuti u ponedjeljak sa nazivanjem svojih pacijenata, međutim, to će nam oduzeti puno vremena. U ovom trenutku ne mogu prognozirati koliko će to biti, jer ministar u svojoj odluci nije jasno specificirao koji bi to bio dio radnog vremena i koliko radnog vremena bi se trebalo izdvojiti za ovaj posao. Nažalost, upozoravali smo, bit ćemo manje dostupni. To nije naša krivica, mi to nismo htjeli, ali moramo poslušati ovu naredbu i nadam se da će pacijenti za to imati razumijevanja i da neće svoju ljutnju usmjeriti na nas. Nažalost, naša stvarnost je da smo stvarno prvi na udaru i da se zapravo sva ta frustracija izljeva upravo u našim ordinacijama. Kada je čovjek frustriran, onda najčešće se iskali na onom prvom koji mu naiđe, koliko god on bio odgovoran ili neodgovoran. Još samo jedno pitanje za kraj. Tiče se pojedinih mjera. Stalno slušamo, teško da će se ići u neko ozbiljnije pooštravanje. Postavlja se i zapravo opravdano pitanje COVID potvrda, ako znamo da i cijepljeni prenose zarazu, a praktički godinu dana im vrijedi COVID potvrda. Smatrate li da trebamo imati u Hrvatskoj oštrije mjere? Ako da, koje? I postoje li neke koje možda nisu adekvatne? O tome je već jako puno rečeno i kada god se spomenu neke oštrije mjere, to izaziva bijes ljudi, jer naravno već je svima dosta ove situacije i svi bi željeli normalan život. Ono što kao liječnici primjećujemo da zapravo život i je postao normalan. Svadbe se održavaju, kafići normalno rade, tramvaji su puni. S druge ljudi strane praznimo škole. S druge strane praznimo škole. Dakle, ne vidimo više logiku i strukturu kako smo ju vidjeli na početku prvog lockdowna, kada je sve bilo jasno, svi su slijedili pravila, svima je bilo strašno koliko je to nepoznata i ozbiljna bolest. Zašto je došlo do ovakve situacije? O tome bi mogli puno reći sociolozi i psiholozi. Naravno da mi kao liječnici bismo uvijek željeli da se strogo mjera pridržavaju ljudi, da su mjere strože, da ima manje bolesnih, da nam zdravstveni sustav ne kolabira. Da li je to realno i provedivo? O tome vam ne mogu ništa govoriti. Ja nisam epidemiolog. Mi imamo cijelu jednu znanstvenu disciplinu koja se bavi isključivo kontrolom i vođenjem epidemije, a to je epidemiologija. U tome ne bi se pravila stručna i kompetentna i prepustila bi te odluke naravno stožeru. Oni sve vode, oni za sve odgovaraju. Kakve će mjere propisati, mi kao liječnici ćemo ih poštivati. Ako je rezultate će dati, na to nemamo utjecaja. Gospođo Bantoskić, puno vam hvala na ovom gostovanju i želim vam puno sreće u radu i treba će vam između ostalog osim vremena i sreće. Da, hvala.